Isto tako policiji zahvaliti i predstavnicima grada Dubrovnika, odnosno službi koje smo pozvali na inicijativu policije, a po potraživanju naših sugrađana, a to je tema prometa i komunalnih problema. Imali smo u zadnja dva mjeseca 20 kaznenih djela i 3 prekršaja protiv javnog reda i mira. Ti kaznene djela, kao i prije, u prethodna dva mjeseca su većinom se odnosila, znači, na, nažalost, na obiteljska nasilja, te ga je bilo najviše, nešto oštećenja, nanošenja nekakvih teških tjelesnih ozljeda na ulici. Možemo staviti onaj granični da se ne izliječe direkt. Možemo ovaj, to, taj dio vidite odraditi, tako je. Zahvaljujem se ovom prilikom odjelima grada, službenicima, pročelnicima i voditeljima odjela koji davaju adekvatne informacije na temu. Pa isto tako, kroz idući period gledat ćemo riješiti najveće i najgoruće probleme, to su estetika unutar naselja, komunalne probleme, teme parkinga, znači neka klasična pitanja koja su nam, našim sugrađanima, zaista od najveće važnosti.